ali i svi ove aktivnosti koje su prethodile ovom potpisivanju, što će nam reći gospođa Irena Mekić, vijeće zaštite o inkluziji u BiH. Imali smo niz spiska kada smo istraživali su se provodila u okviru treba prenovao jedan upravni, općinski upravni odbor koji je poslije tih naših sektora u našoj općini. Nastao je i akcijni plan, dokument koji je općinsko vijeće usvojilo 30. Opisivanje ovog